što je naučio ovaj grad je zaista uvijek imao najbolje, barem iz ove naše Fele. Ali obzirom da sam ja čovjek koji je sve što je u životu uradio zahvalan ovom gradu, pisao sam nekakve pjesme i o ovoj zemlji Bosni i o Sarajevu, prvi put mi se učinilo onako kao da je naša sestrica Hercegovina ostala malo u drugom planu i da je naš Mostar, koji je zaista izuzetno stradao u ovom ratu, kao da je pomalo zaboravljen, kao da je ostao siroče, pa smo tako napravili pjesmu za Mostar. Pjesma ima li neki radni naziv? Biće vječno mlad Mostar. Vječno mlad. Miro, ko su autori ove pjesme i da li se ti slaže s onim što je rekao Dino? Slažem se u potpunosti. Autori su Peco, Dino i ja. A ja mislim da ćemo mi sve pjesmom reći. Važi, onda da vas ostavim da otpivate svoj, odsvirate. A poštovani gledaoci, ja samo mogu još da kažem da je naš drugi dnevnik negdje oko 23 sata. Doviđenje. Idemo tugo. Ne pitaj tugo, šta me to tjera, ili je ljubav, ili je vjera, jednom će sve ovo da mine, ostaće tople usne mine. Ja ću biti sjed, ja ću biti star, al bit će vječno mlad moj Mostar. Ja ću biti sjed, ja ću biti star.